Pa zaključio sam da, jel? Rekao sam to već nekoliko puta, dakle, da želimo zaštititi naše tradicijske vrijednosti. Dakle, nije u pitanju ugrožavanja ničijih prava, nego naprosto zadržavanje naših prava da budemo ono što jesmo i da ono što je naravno, nažalost, i što je prirodno, morali smo staviti, na kažem, nažalost, i Ustav, a mislim da nije bilo potrebno. Možete ramo, malo vam. Malo vam, dobro. Evo ga, hvala lijepa. Još malo. Ovako, dobro. Još jednom ističem, riječ o referendumu koji možda nije bio sam po sebi potreban, ali evo, ispunjeni su uvjeti i treba poštivati odredbe zakona i Ustava o tome kako se referendum održava i pod kojim uvjetima. Hvala. Dješak. Do, vidi kaj.